Pozdrav svim slušateljima i gledateljima, naravno i čitateljima portala Dnevno Ba. Danas se nalazimo u društvu gospodina Zvonke Jurišića, a razlog našeg današnjeg razgovora s čelnim čovjekom Hrvatske stranke prava BiH je jučerašnja sjednica glavnog stana HSP-a koja je održana u Sarajevu, koja je, kako smo već izvijestili, bila dosta burna. Imali smo reakcije jednog dijela HSP-a Bosne i Hercegovine, osvrt na ta zbivanja. A evo sada ćemo čuti ono što se kaže iz prve ruke od samog predsjednika Jurišića, njegovo viđenje, jer kao što smo vidjeli, na sjednici se nije pojavio ni vaš zamjenik predsjednika Stanko Primorac Ćane, isto tako gospodin Albert Šumić, jedan od dvaju do predsjednika stranke, dan prije podnio pismenu ostavku na svoju dužnost. S druge strane, tijekom održavanja sjednice, bar takve mi imamo informacije, sjednicu je napustio drugi dopredsjednik Berislav Elez. Pa evo što vi možete reći o tim jučerašnjim zbivanjima. Sjednica glavnog stana je održala juče u Sarajevu. Ovo kao što su vam eventualno prenijeli drugi da je bila budna ili ovako onaka, uopće nije bila ona, znači sama sjednica je bila sasvim normalna i normalna tekla. Prije početka same sjednice možemo reći, znači, da je bilo možda burnih diskusija, jel, prije svega oko samog dnevnog reda. I prije početka same sjednice je konstatirano da gospodin Šumić podnio pismenu ostavku gdje je predsjednik glavnog stana gospodin Šarapavlović to pročitao. I nakon diskusije da se nije moglo dogovoriti oko dnevnog reda, su pojedini članovi tražili da se sa dnevnog reda skine financijsko izvješće, koja je bila prva točka dnevnog reda. A već pojedini članovi glavnog stana su izvali prije toga predsjednika glavnog stana da ne ide financijsko izvješće, jer kroz financijsko izvješće bi se moglo vidjeti da su neke podružnice ili pojedinci unutar Hrvatske stranke prava dobili više novca nego što ih pripada, a to su prikrili reći u svojim podružnicama. Možete li reći koje su? Pa, to je prije svega podružnica Široki Brijeg i njen predsjednik, gospodin Viktor Kvesić, koji je stranka, kako mogu reći stranka, a ja volim reći ja, pošto su naše rashodi puno veći bili od prihoda, jer dali novac za kupnju osobnog vozila. I ne samo to, nego i nekih drugih, jeli, dok smo, recimo, iz općine Široki Brijeg imali uplatu u proračun već kronično 4 ili čak i više godina, znači niti jedne konvertibilne marke, a Široki Brijeg je imao troškove koje troškove povodom izbora i prije toga, jeli, koje je i sam Kvesić na izvršnom odboru, znači, nije podnio izvješće o utrošku sredstava, gdje su pojedini članovi glavnog stana iznenađeni, i ne glavnog stana, nego i podružnice Široki Brijeg članovi, jeli, o tim nekim sredstvima za koje se nije znalo. I zato pojedinim ljudima nije bilo interesu, znači, da se to izvješće nađe na dnevnom redu. Naravno, ja iz opravdanih razloga to izvješće nisam htio podijeliti svim članovima, nego ono, znači, po stavkama, znači, napisano, jer bilo su dva primjerka, svako je se htio, znači, unijeti i vidjeti to u to izvješće, mogao je to napraviti na licu mjesta, odnosno postaviti upit ako ga nešto zanima. To se tražilo da se skine to izvješće, tražilo se, ne znam ja, da se skine neko, još neka točka dnevnog reda i da se stavi rasprava oko sabora stranke. Mislim da je tu na neki način glavni kamen spoticanja bio, ja nemam ništa protiv da se stavi točka dnevnog reda na sabor stranke, ali smatram da to uopće ne treba biti točka, jer o saboru stranke, evo, svima onima koji će ovo slušati, gledati, pisati, odlučuje predsjednik stranke. Predsjednik stranke nikada nije rekao da neće biti sazvan za sabor stranke. Da podsjetim sve one koji ovo pišu, u 12. mjesecu sam nudio izvanredni sabor stranke, u 2. mjesecu sam nudio izvanredni sabor stranke u razdoblju 1.4. do 15.6. Rekao sam, imam opravdane razloge zašto kažem u tom vremenskom razlogu, zašto ne prije, znači nudio sam, gdje su upravo ovi što pišu i su tražili izvanredan sabor bili apsolutno protiv toga, apsolutno protiv. I jasno sam rekao, na izvanrednom saboru se ja neću kandidirati. Za izborni rezultat koji nije nama zadovoljavajući, neću reći neuspjeh izbora, rekao sam, ja sam najodgovorniji, ja sam odgovoran, ja sam najodgovorniji, odgovorni smo i svi drugi. I zato kažem, možemo izvanredni sabor, ja nisam kandidat, ne bi bilo u redu.
Naravno, u zadnje vrijeme, kad su povrijeđene možda nečije sujete, prije svega i gospodina Petra Milića, evo do jučerašnjega predsjednika gradske podružnice grada Mostara, on je prestao biti na platnom spisku Hrvatske stranke prava, jer je u 2014. godini gospodin Petar Milić koštao HSP nekakvih 13.000 konvertibilnih maraka, zatim smo platili kaznu za hrvatske demokršćane iz, po revizorskom računu iz 2011. kada je gospodin Milić uzeo jedno 100.000 maraka sa računa i nije ih na pravilan način razdužio. Onda smo mi platili kaznu 5.000 maraka, sudsku kaznu, pa su primali neki koji su radili na običnom radiju, bili su na nekoj plaći za HSP, na HSP-u i tako dalje. Kada je to sve prestalo i naravno nakon sjednice glavnog stana od početka drugog mjeseca gdje je glavni stan donio odluku da će postati član Hrvatskog narodnog sabora. Čini mi se da je tu najveći problem bio kod Milića koji je glasovao protiv, a i sam Kvesić je tada raspravljao na način da se pita što ćemo tamo, šta time dobivamo, gubimo li identitet naš, šta dobivamo, šta gubimo i tako dalje. Diskusija je bila, ono je bio za, ali kroz diskusiju se vidilo da i nije za. Znači to je bio nekav, mislim to su bili neki okidači, jel, i onda se počelo, kažem, kad su osobne sujete povrijeđene ovih ljudi, jel, onda su počeli inzistirati na izvanrednom saboru. Ovo je informacija da je jučer od 37 izaslanika bilo prisutno na kraju, nakon što su vas neki koji su došli pa pred sam početak sjednice napustili, ostale svega 17, što će reći da nije bilo kvoruma, jer za kvorum ih je trebalo 19, je li točna ta informacija? Ne, ovako, znači, informacija nije točna, meni je žao, ali nisam bio u mogućnosti, vi meni recite mail ili faks i vi ćete dobiti to točno koliko je bilo. Znači, na sjednici glavnog stana nazočilo je 18 ljudi. Sada ih ja ne nabrajam na prezvan, ali vam ih ja mogu dostaviti, recite samo mail i dobit ćete to tokom dana ili, ne znam, nija, prije puštanja u javnost ove emisije. Rekli ste sami, Albert Šumić je napustio, znači, pismenu ostavku dana, dva rane. Prije početka sjednice, a nazovite njega, gospodin Stanko Primorac, još ste rekli u uvodu, se ustao i pitao da se snima ova sjednica. I rekao, ja dajem ostavku na mjesto zamjenika predsjednika Hrvatske stranke prava i kao takav, jer prestaje biti član glavnog stranka. Kako ste vi doživjeli tako? I isto to napravio gospodin Neđo Bokšić. Znači, ako uzmemo, znači, od 37, da nema njih 32, znači 18 je, ali evo, provjerite slobodno, zovite Neđo Bokšića, možemo vam dostaviti tonski zapis, znači, sa sjednice, gdje je upravo član napisao da li se ovo snima. Ustao se, mada se nisu ljudi dizali kod diskusije, ali član se ustao. Gledajte, moram reći da me to malo pogodilo. Nisam to očekivao, gospodina Stanka Primorca Čane. Ja se nadam da to nešto, on je i rekao na kraju, volio bi na neki način kad je izišao, napustio sjednicu, on je rekao da bi će skoro popiti sa mnom kavu i da nikako ne želi da ovaj njegov potez naruši naše privatnost. U svakom slučaju ja to želim. Ja mislim da Čana je rekao da ne izlazi iz Hrvatske stranke prava. Mi možemo, pojavila se znači jedna inicijativa oko toga da bi Čane bio kandidat. I meni kandidat za predsjednika. Vjerujte da mi je bilo jako drago kad sam vidio da znači postoji mogućnost. Ja sam bio spreman, i sad sam spreman razgovarati sa Čanom i da bude kandidat za predsjednika Hrvatske stranke prava. Znači bez okoliša, da bude. Ali da bude kandidat Hrvatske stranke prava, a ne pojedinaca, cirkuzanata u Hrvatskoj stranci prava, poput gospodina Milića i gospodina Kvesića. Žao mi što se malo poduboko, iz početka sam mislio, jel, da je to na neki način i slučajno, ali vidim ipak juče neke pripremljeno napuštanje i reakcije da je možda i sam Čane nesvjesno ili čak svjesno, to ću razgovarati s njim, jel, sudjelovao u tome. Bilo je možda pokušaj nekih lobiranja, znači u Hrvatskoj stranci prava, ja imam apsolutnu potporu. I nije točno da županija zapadno Hercegovačka, kako tamo kaže, daje potporu. Jedan dio županije daje potporu za kandidaturu, ali to uopće nije tema razgovora. Znači, to nisu teme, znači, sabor će biti, svak će se moći kandidirati prema pravilima i uputstvima koje donese glavni stan. Ako to bude da jedna županija može predložiti kandidata, ok, pa ako bude dvije županije, pet podružnica, tri podružnice,
To će biti pravila koji će odrediti glavni stav. To nisu teme, neki su ih nametnuli isključivo zbog svojih interesa. Isključivo zbog blaćenja HSP-a i imena Zvonka Jurišića, ali evo, to im nije pošlo za rukom. Znači, ovog puta možemo reći, znači, ti su akteri takvih dešavanja u HSP-u, jeli, oni su na izlazu iz HSP-a i postali su marginalni i nebitni članovi Hrvatske stranke prava. Kako se dogodilo sve ovo s gospodinom Viktorom Kvesićem, znamo da je dosta dugo godina bio jedan od vaših najbližih suradnika, pa je javnost najviše tim odnosom između vas i njega iznenađena. Pa gledajte, gospodin Kvesić i ja smo proveli dosta dugo vremena, ja neću ništa loše reći od gospodina Kvesića. Vidim da je on od mene jako promijenio mišljenje zadnje vrijeme, ali ja neću iznositi, ima neke stvari možda što i nisu za javnost, recimo ne znam ja što u zadnje vrijeme Viktor Kvesić nastoji reći, onaj, minimizirati moju ulogu u cijelom ovome procesu i tako dalje. Viktor Kvesić je bio na izborima. Viktor Kvesić je bio na izborima i ušao je u Skupštinu županije Zapadno-Hercegovačke, mada je bio treći na listi, zvanjima i utjecajima i pritiscima i na mene tada i na gospodina stranka Primorca, nikada nije bilo upitno. Ja sam i rekao, nikada nije bilo upitno. Moj sin je prošao, on je bio zadnji ili prezadnji na listi i plasirao se na drugo mjesto. I nikada nije bilo upitno da moj sin neće dati ostavku u korist i to. To nikada nije bilo upitno. Nikada u primislima nisam, ali posle nove godine. Rekao sam dok se završi Dom naroda i tako dalje, pa vidjeli ste da je čak i za Dom naroda zajedničku listu smo imali gdje Viktor Kvesić bio nositelj liste sa HDZ-om 1990. S jedne strane, ja sam stvarno lobirao u Posušju, Viktor Kvesić dobio oko 230 glasova Posušju, od toga 162 ili 165 po izbornim mjestima. Svakome sam preporučio gospodina Kvesića, kome sam mogao preporučiti, što možete vidjeti kako napraviti analizu po izbornim jedinicama, pošto da na svakom izbornom jedinicu dobio glasova. Možete reći da ste ga vi progurali u skupštinu. Tako je. Pa pomogao sam, neću reći do kraja, ali sam pomogao. Neka napravi analizu pa će vidjeti. Od 70 dopisnih glasova koliko je bilo iz Posuši, koje su bile plod moga rada i rada moga sina i predsjednika područja gospodina Blage Petrica, gospodin Viktor Kvesić je dobio 65 preferencija iz dijaspore. 65 preferencija iz dijaspore. Na Kočerinu moj sin je dobio samo jedan glas. Znači, samo jedan glas. Tada sam vidio da nemam onu korektnu utakmicu. Ja sam to malo zamjerio, rekao sam i moj sin koji je prošao, on je čovjek 4. godina fakulteta, ja vidim da to nešto nije u redu. Njemu se čak javljaju ljudi s terena da su mi dali potporu, a omladina, kolege, ne znam, nije tako, ali umanjen je broj glasova preferencijalni. Znači, svodno kvestiću, baš što tiče mog sina, nikada nije bilo upitno mjesto u skupštini. Ali on jednostavno mogao čekati, pa na neki način, neću reći, ajde, privolio gospodina Stanka Primorca da dao ostavku i postao je takav u skupštini. U skupštini je postao i predsjednik kluba zastupnika, uz dizanje moje ruke, odnosno moga sina, ili kao takav je i postao profesionalni zastupnik u skupštini sa plaćom u 2000 konvertibilnih maraka. Nakon ovih incidenata, nakon iznošenja neistina, gospodin Kvesić, ja sam mu rekao da neće imati više zastupničku plaću, da će moj sin podnijeti zahtjev da istupa iz kluba Hrvatske stranke prava. I on je to i napravio, taj dopis je Viktor podijelio članovima glavnog stava, što su oni to i znali. Prije, gdje piše tamo, jeli, da biste to napravili, ja sam pitao Ivana što je napisao, onako, ne, jer se od njega se tražilo da dobije ispisnicu iz Hrvatske stranke prava. On nije mogao dobiti ispisnicu iz Hrvatske stranke prava, jer formalno, znači, i nema iskaznice Hrvatske stranke prava. Nema ni formalno popunjene pristupnice Hrvatske stranke prava. Ne znam, ima li formalnu popunjenu pristupnicu, da ne kažemo sad formalno. To je ipak jedna specifična situacija, kako je on sin od predsjednika stranke. Ne, ali gledajte, mi nismo organizacija, u nas nema nikog iskaznica. Znači, mi nemamo iskaznica, imamo popunjene negdje pristupnice, ja se slažem. Mi smo imali ljude na liste, evo nisam siguran, ne znam, nija. Evo neka sad pokaže, evo, možda i sam Kvesić popunjenu pristupnicu, možda nekad u arhivu. Znači, imate neke stvari koje su naslijeđene i tako.
Jer, sjetite se slučaja da je zamjenik gospodin Perić Josip rekao da nikada nije bio u HSP, bio zamjenik predsjednika stranke. Nikad. Kada ste spomenuli gospodina Josipa Perića, vratit ćemo se malo u prošlost, dotaknuti i gospodina Josipa Perića, isto tako nekih drugih osoba koje su dosta dobro kotirale u vašoj stranci, poput gospodina Živka Budimira, poput Željka Asića, poput još mnogih drugih osoba koje više tu nisu. Sada smo evo svjedoci događaja, znači da HSP BiH napuštaju gospoda Stanko Primorac Čane, Berislav Velez, Albert Šunjić već pismenim putem napustio stranku. Kako gledate na takve stvari? Zar je moguće da su tolike greške u svima njima bili? Pa ne, ja nisam rekao da su njima greške. Ja to nisam rekao. Gospodin Budimir je osnovno, on je htio da ima stranku, da bude predsjednik stranke. I on je predsjednik stranke. Kao što je nedavno, čini se, objavljeno u intervju Petra Minića, svi oni koji su otišli iz HSP-a da su napravili 4 puta ili 5 puta bolji rezultat od onoga. To su gluposti i ludosti. Neutemeljene bilo čim, to je samo blaćenje, recite koje. Danas Živko Budimir ima nijednog zastupnika, nijednog vijećnika i tako dalje. Danas Josip Perić ima u županiji gore, on lokalno ima zastupnika i nigdje više. HSP ima u Posavini, HSP ima u Zapadnoj Hercegovini, HSP ima općinske vijećnike, HSP ima u Republici Srpskoj. HSP ima. I HSP će imati. Znači, ljudi su u jednom momentu megalomani, ja nisam rekao, ja sam problem, pa izvolite, imate natjecanje, imate Sabor. A neće ovu HSP Bosne i Hercegovine. Ovo je stvarao Zvonko Grišić. 2004. godine, kada je stvaran ovaj HSP, Viktor Kvesić nije bio s nama. Petar Milić nije bio s nama. Živko Budimir nije bio s nama. Ne znam, ne sjećam se za Berislava Eleza, je li bio s nama. Znači, onog momenta kad smo mi imali sukobe unutar HSP-a, kad Zdravko Krčić nije htio, ja ne bram, znači, nikada relaksiranije stanje nije bilo. Znači, imate Sabor i ja, koliko stvari stoje, vjerovatno se neću kandidirati. Ali nisam rekao... Koji će onda biti predsjednik? Ne, pa ja sam to rekao, ne znam, čemu, šta su ljudi htjeli da žurite? Znači, par pojedinaca, spomenuo, da ne spominjem više, htjeli su oblatiti stranku, oblatiti mene, i nakon 11 godina mogu uđenja stranka, HSP u vrijeme mog mandata, i nikad to više neće biti na ovaj način, jel? Parlamentarna bila na svim razinama vlasti. Mi smo imali predsjednika federacije, to je predsjednik države. I u tim momentima, ti ljudi kad su počeli gledati svoje interese, pa gdje su danas, ja ih pitam? Da li je bila greška ulazak u tu platformašku vlast, kada već spominjete da ste da. Bili dio te vlasti? Gledajte, da, zato što nismo mogli, ne, greška ulazak u vlast nije bila. Ja da sam mislio, što to je gospodin Primorac Stanko rekao, i sada se ponudi, to je bio najveći potez Hrvatske stranke prava, ono što smo potpisali da smo ostvarili. Mi nismo donijeli, uspjeli donijeti zakon o vladi. Da smo donijeli zakon o vladi, ne bismo imali danas ovaj problem. Ne bismo imali. Upravo je tada SDP govorio, nije problem zbog vas zakon, nego problem je sutra kad dođe HDZ. Znači, ne bismo imali problem u vladi federacije, ovaj koji imamo danas, da smo donijeli zakon o vladi. Evo neka aktualna vlast na tom inzistira, pa neko lakša, tako da ova vlada ne može funkcionirati i donositi odluke da u odlukama konačnim ne budu i najmanje dvije hrvatske ruke. Znači, evo vidite, imamo problem, mi smo to prepoznali i to bi bio najveći naš uspjeh, donošenje lustracijskog zakona i to smo potpisali u platformi, to piše, ali nažalost nismo stvarili. Naša je greška bila što nakon veće rekonstrukcije vlasti, kada je SDP ušao u rekonstrukciju, što je vrlo glasno, jasno, nismo rekli službama HSP istupa iz platforme. I pozove sve ministre, sve direktore, sve ostaje da daju ostavu. Vjerovatno niko ne bi dao ostavu od ovih svih, jer ipak su oni jeli, bili na neki način opsjednuti svim onim svjetlima i sjajem koji se nudio vlast. Ali smo tada vrlo jasno i glasno trebali, to je greška. Znači greška ulaska zbog ovih stvari. Ne, ali smo trebali nakon godinu dana, kada je bila rekonstrukcija, vrlo jasno izići i vratiti se od dalje postupaka vlade federacije. Kako gledate na sadašnju aktualnu vlast, federalnu vladu? Mi smo članica Hrvatskog narodnog sabora. Na saboru smo donijeli deklaraciju. Nije u redu da možda već nakon 2 ili 3 mjeseca počnemo pitati šta se ostvarilo deklaracije. Ali nakon 6 mjeseci treba vrlo jasno govoriti o ono što smo donijeli u deklaraciji, o nekom programu rada Hrvatskog narodnog sabora i šta se o tome ostvarilo.
jer HDZ Bosne i Hercegovine sa u ono vrijeme pa svojim partnerima iz HNS-a ima vlast, znači i po vertikali i po horizontali. I moramo se pitati jel, šta je to, da li su to samo bile isprazne priče ili da se to pretoči u djelo. Ja sam za ono da se pretoči u djela i mi ćemo biti glasnogovornici, da ne kažem kritizeri onoga čega se osimo pojašnjavati. Imamo predstavno dokument za koji smo digli ruku svi, jel, od ovoga smo stvarili to, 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 pa vidit ćemo koliko će. Teško ide ova vlast je pokazala da nije formirana ni na, ni na programskim načelima. Jednostavno, evo, vlast je sastavljena iz potrebe da se napravi nekakva većina. Vidite da se radi isključivo podjelima resora, podjelima plijena. Od formiranja državne vlasti, pa federalne, pa sad javnih poduzeća. Koliko je bio pametan potez s vaše strane na prošlim izborima podržati gospodina Dragana Čovića u izboru za hrvatskog člana u predsjedništvu Bosne i Hercegovine? Pa gledajte, naši članovi bi se opredijelili ovako i onako. Mi smo i pratili, znači, pratili smo ovaj, dešavanja, pratili smo ankete. Mi nismo imali čak u neki način jedan bilo kakav razgovor da bi smo eventualno dali potporu gospodinu Martinu Ragužu. Prema našim spoznajima i anketama, gospodin Čović je vodio u toj trci. Ne baš značajno koliko što se pokazalo, jer kraj da su i glasovi HSP-a bili onaj bitni u njegovoj pobjedi. Evo to vam je u politici, ja sam, da mi je neko rekao da ću ja nekada zaokružiti onaj za člana predsjedništva na listi Dragana Čovića, ja bih rekao jel da će mi se možda ruka osušiti, ali ja sam to napravio, zato što je to bila odluka stranke. Ja sam zagovarao tu odluku, ali to je bila odluka stranke, odluka predsjedništva stranke, to je bila. Mi smo to napravili jer su, mi već prije smo pisali dopis da Hrvatska stranka prava, da je Hrvatskoj stranci prava mjesto u Hrvatskom narodnom saboru, gdje će se definirati hrvatski nacionalni interes u Bosni i Hercegovini. Iz tih razloga smo da podržali i kandidata Hrvatskog narodnog sabora, to je bio gospodin Dragan Čović. I evo, i mi smo na neki način sudjelovali u toj jeli, pobjedi aktualnog člana predsjedništva i zato kažem da je veća odgovornost na vodećoj stranci za provođenje svih odluka iz, iz ove deklaracije. Kako sada gledate na situaciju, jučer su se znači na sjednici u Sarajevu glavnog stana HSP-a dogodile takve stvari da su određene podružnice, što ste sami rekli, raspuštene. Evo, naglasit ćemo tu između ostalog da se to odnosi na Hercegovačko-neretvansku županiju, na sve četiri gradske i mostarske podružnice, podružnica Široki Brijeg, rekli ste isto tako čini se podružnica Brčko-Ravno, tako je, znači dosta toga. Već se u nekim kuluarima, da tako kažemo, spekulira da bi dobar dio tog vašeg članstva mogao preći na stranu HDZ-a 1990. Pa ja im želim sretan put, a mislim da HDZ 1990 da se neće na time koristiti. Rekao sam ovdje, Široki Brijeg nije raspuštan zbog članstva, raspuštan je isključivo zbog predsjednika podružnice i njegovog vanstatutarnog ponašanja, iznošenja raznoraznih neistina i tako dalje, znači istupanja i iz okvira statuta i onoga što je znači obveza kao predsjednika podružnice. Znači isključivo zbog toga. Isključivo zbog toga. I rekao sam, jeli, i sam izbor rezultat i ja sam imao već, da vam kažem, danas imao nekoliko poziva Širokog Brijega, gdje su ljudi rekli da ćemo imati mi puno bolju i jaču podružnicu od kada gospodin Kvesić nije predsjednik podružnice. Široki Brijeg je zbog mnogo stvari zanimljiv. U svakom slučaju, ako neće biti Kvesić, ko će tu biti na čelu stranke? Hoće li, ne znam, Dragan Duka Rezić, ovdašnji glazbenik, možda Nedjeljko Bokšić, nekoć predsjednik općinskog vijeća Širokog Brijega ili neka treća osoba? Ovako, jer moje su namjere, neću razgovarati sigurno ni s kim ovaj tjedan, ono što kaže, nek se sve ovo jeli, prođe. Ja poštivam članove, ugledne članove Hrvatske stranke prava. Sigurno ću obaviti najprije razgovor i sa gospodinom Krešimirom Šinićem, i sa gospodinom Nedjeljkom Bokšićem, i sa gospodinom Markom Martinovićem. Ću obaviti Stankom Miličevićem, ću obaviti ću razgovor. Svakako. Oni su, gospodin, znači, sve ove osobe što ste ih nabrojali još uvijek čvrsto u HSP-u? Oni su u HSP-u, ja ću obaviti s njima razgovor. Znači, ja ću obaviti s njima razgovor, možda oni donesu odluku da budu tako. Ja sam imao, kao što ste vi jedne prilike pisali, ali ne pod onim uvjetima i razgovor sa gospodinom Redićem Dukom i nije slučajno da ne bude i on, ali
Ali uglavnom razgovarali ste s njim na tu temu. Da, ja sam razgovarao na tu temu, gospodin Duka je rekao da zbog nekih obaveza prema meni, a i kada je u pitanju sam gospodin Kvesić koji je njega stavio na stup srama, dao ga na časni sud, govoreći da on nije glasao za njega prije 2 godine za izbor županijskog predsjednika, kada je gospodin Kvesić izgubio izbore u županijskoj skupštini, koje sam ja poništio. Našao sam, što kažu, neku kvaku u statutu da to nije bilo regularno, pa onda i to je dobrim dijelom doprinijelo, znači, mimoilaženje unutar Hrvatske stranke prava. Ono što smo rekli malo prije, da, ja sam stajao gospodina Kvesića u svakom obliku, bio je uvijek ili preferiran ili za nositelja, ili za zamjenu, ili drugo, ili treće mjesto na samoj listi. Kad smo formirali vlast 2006. prvi je bio na spisku da bude ministar, što je bio, ne znam sam zašto, jer se nismo tada dovoljno poznavali, ali bio je prvi na spisku. Surađivali smo, sad više možemo biti u istoj stranci, što ne, ali nekakvih, dok sam ja nešto u stranci, već neću obnašati, dok se ja nešto pitam, nego obnašati dužno poput vrlo bitne predsjednika podružnice, predsjednika županijskog vijeća, jer to su vrlo važne karike u stranačkoj infrastrukturi. I kažem, to je na neki način dijelom rezultiralo nekakvim nesuglasnicama unutar HSP-a, odlaskom tih kadrova, i sad isto kažem, ja im želim sretan put ako će otići u KDZ 1990. Mislim da se ovi neće baš previše počastiti ako dođu. Možda budemo mi partneri HDZ 90, pa možda budemo opet zajedno. Nama slijedi priprema za Sabor koji će biti na jesen, kao što sam rekao, znači od 29. pa do 1.12. u tom vremenskom krvaru. Pitaću ljudi iz glavnog stana kaj je to naj. A taj datum ću objaviti 9.8. Znači 9.8. dan objetnice stradanja Blaža Kraljevića. Taj dan ćemo objaviti kad ćemo sad. To nam je prioritet. I onda da gradimo stranku i pomalo se pripremamo za lokalne izbore. Ne moramo izići u svakoj općini. U onim općinama gdje nema neka Hrvatska lista prevelike šanse da prođe, vjerovatno ćemo ići unutar Hrvatskog narodnog sabora. Vidjet ćemo kako ćemo ići u općinama gdje sa hrvatskom većinom, da ne bi bilo gubljenja nekih glasova. O tom potom, ali znači cilj je da u miru, a sad ćemo moći sigurno u miru, da se pripremimo za sabor stranke. Rekao sam malo prije ovdje, još jednom ponavljam, ja nisam siguran da li ću se kandidirati ili da se neću kandidirati. Obavit ću razgovor sa Stankom Primorcem, članom koji je na neki način izrazio neki način želju, da li je on stvarno ozbiljan kandidat, znači za predsjednika HSP-a, i ja ću mu izlobirati da bude predsjednik HSP-a. Znači, ta opcija ostaje, ali ako je on kandidat, oni koji su, kažem, provodili cirkus ovih zadnjih mjesec dana, zadnje sjednice glavnog stana, izmišljali, onda je to problem, i kao takav očito i on sam vidio da ne ide, da je što se tiče većine glavnog stana na drugoj strani, ako već govorimo o dvije neke strane. Dobro, hvala vam još jednom na razgovoru, puno sreće u svim ovim aktivnostima i očekivanjima. Da, ja sam, znači, ovo što sam vam rekao, pogotovo ako neko dvoji o kvorumu, ja vam to mogu dostaviti mailom, imena fondirana, znači imena koja su bila nadrično, ukupan broj članova, ostavke, ali kontaktirajte gospodina Primorca koji je mikrofon prije početka sjednice usvajanja dnevnog reda. Mi ćemo vam vjerovati, ali isto tako ovoj kontra vašoj strani su otvorene ruke, što se kaže našeg portala, svi ste dobrodošli, svi se mogu javno izjasniti, dati svoje mišljenje, a naše da sve to prenese. Vama hvala još jednom.